Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče Sabora, poštovane kolegice i kolege. Budući da sam već nekoliko puta govorio, onda nema previše potrebe da produbljujem neke teme, jer sam uglavnom sve bitno rekao u nekoliko rečenica. Međutim, htio bih se osvrnuti na rasprave nekih kolega. To su oni kolege koji smatraju da oni nacionalnim manjinama nešto daju. Ne daju im ništa. Oni koji imaju mentalni sklop takav da smatraju da oni nekome nešto daju, oni su ti koji nekome žele nešto uzeti. Oni su uzurpatori. Netko koji se identificirao s državom i smatra da je država njegovo vlasništvo, a da mu je netko drugi gost i da on tom gostu nešto daje, ima, ne da ima patološko poimanje države, nego ima destruktivno poimanje države i poimanje sebe i svega s kim dolazi u susret. On je sakralizirao vlastitu nesposobnost i sakralizirali su vlastitu destruktivnost. Takvih, nažalost, ima. To su vam oni koji govore o tome kako uvijek imaju prijatelje, pripadnike neke nacionalne manjine. Jer očito nisu u stanju prijateljevati s prijateljem, nego prijateljuju sa Srbinom, Čehom, Slovakom ili nekim. Dakle, to je upravo taj što me kao filozofa strašno izaziva. A to je taj umanjeni spoznajni horizont. Ako se netko odlučio primjerice za prijateljstvo, onda ne može reći ja kao prijatelj prijateljujem s Hrvatima. Netočno. To ko tako razmišlja ima spoznajni problem, a u ostalom o tome sam već i danas govorio. Spoznajni problem imaju i oni koji su smatrali da pripadnici nacionalnih manjina mogu doći u Hrvatski sabor kao zastupnici, ali da ne smiju biti puni zastupnici, nego da ćemo mi njima referendumom i koji će se organizirati za naše najmlađe potomke tek rođene pa će se potpisati na popisne liste, pa da i na one koji su umrli već dvije, tri generacije, organizirat ćemo referendum, ostrastit ćemo narod i sve neprijateljstvo naše koje smo mi u stvari napravili prema državi jer joj ne dopuštamo da se razvije, mi ćemo to svaliti na jednu drugu manjinu koja će se nazvati nacionalna manjina i uvešćemo ih kao one koji su poraženi i to koji su poraženi od nas, uvešćemo ih u ovaj parlament i reći ćemo im možete tu biti, ali nećete glasovati. Možete tu biti, ali nećete ni o čemu odlučivati. Tu se ne shvaća da su se onemogućila prava u toj referendumskoj inicijativi, da su se onemogućila prava građanima Republike Hrvatske, jer ti koji su glasovali za te zastupnike nemaju svog predstavnika u parlamentu, jer taj predstavnik ne može birat vladu, ne može glasovati o proračunu ili ne znam što je sve palo tima koji su uzurpirali ideju nacije, ideju religije. I to je promovirano od nekih portala, to je promovirano od nekih tjednika koje ja sad neću spominjati jer ih ne želim reklamirati. To su tjednici i portali koji prostituiraju ideju nacije i ideju vjere. To su portali i tjednici koji djeluju na doušnički način, na način kojim će se iskazivati nekakvi podaci iz osobne povijesti. I sam sam bio, tad sam moguće bio najrazdraganiji kad sam čitao jedan takav tjednik kad su analizirali mene i moju obitelj. Veze nemaju. Otkrio sam da imaju čak i zbog urednika tog medija je podignuta kaznena prijava zbog ugrožavanja prava maloljetnika. Ugrožava on puno toga. Jer je taj tjednik nije ništa drugo nego tjednik apologije silovanja. I svi koji sudjeluju i koji čitaju takve tjednike su apologeti silovanja, apologeti destrukcije, apologeti negiranja ove države. Svi oni koji smatraju da će na temelju tih svojih vlastitih negativnosti se pokazati u domoljubnom hiru i žaru su u dubokoj zabludi. Domoljublje se danas, kao i uvijek, komunicira u dijalogu, u snošljivosti, u izgrađivanju, a ne u tome bio je netko pored mene, zato je vrijedan. Bio je iza mojih leđa, zato je vrijedan. Pa nije to ni heliocentrični, ni geocentrički sustav da mi sad promatramo ko se oko koga kreće. Oko takvih se ne kreće nitko, jer su nebitni. Puno kretanje, kretanje države je oko svakog građanina Republike Hrvatske. Svaki pojedinačni građanin koji se sad osjeća kao građanin je najveća vrijednost koja sada postoji i uvijek je postojala. Svi oni koji smatraju da nešto daju, da imaju povijesne zasluge, da su oni nešto stvorili ili da su nekom dali slobodu,
Oni su spremni na destrukciju države, na negiranje prava i na referendume kojima će ostrašćivati ljude da uzimaju prava drugima. Hvala.